Draga braćo, cijenjeni džemate, vjernik zna da smrt ne stavlja tačku na priču koja se zove čovjek. Vjernik vjeruje da poslije nje slijedi proživljenje i vječnost. Slijedi ili vječno uživanje ili džehennem. Smrt je promjena stanja. Život se nastavlja. Smrt dušu samo rastavi od tijela i na putu do vječnosti u berzahsku kuću uvede. Čovjek zna, svaki čovjek zna da će ga smrt lišiti očiju, ušiju, nogu, ruku, jezika. Lišit će ga njegove porodice, rodbine, rođaka, prijatelja, poznanika. Lišit će ga njegove kuće, imetka, svih oblika dunjalučkog bogatstva. Smrt čovjeka otrgne od dunjaluka i u potpuno novi svijet povede. Ko se srcem bude vezao za dunjalučke ljepote, rastanak će mu biti težak. Ko ovo ovdje bude razumijevao kao priliku da zasluži vječnu radost i sreću, smrt će mu biti vrata ka toj sreći i početak puta koji vodi Allahovom dželešanuhu zadovoljstvu, a kojim hode iskreni robovi Božiji. Poslanik Muhammed alejhiselam je rekao: ljudi spavaju i kad umre probude se. Smrt čovjeku otkrije ono što mu je dotad bilo nepoznato. U tome trenu čovjek spozna vrijednost dobrih, a pogubnost loših dijela i zbog svakog učinjenog grijeha žali. Vjerniku, dobročinitelju, sa smrću se otvaraju ahiretska prostranstva. Osjeća se kao da se iz zatvorske ćelije oslobodio i u beskrajnu, a plodova raznovrsnih punu bašču ušao. U 106. ajetu sure Maide Allah dželešanuhu smrt naziva musibetom, nesrećom. Ona to i jeste, jer donosi sa sobom izazove i tegobe koje ni jednoga čovjeka neće mimoići. Donosi sa sobom agoniju smrtnoga trenutka, koja ni voljenog poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem nije zaobišla. Hazreti Aisha radijallahu anha kazuje: na smrtnome času pokraj poslanika bijaše posuda s vodom. U nju je umakao svoju mubarek ruku, potirao se po licu i govorio la ilahe illallah. Uistinu je smrtna muka teška. Još je Hazreti Aisha radijallahu anha rekla: Muhammed alejhiselam je na ahiret preselio u mome krilu. Nakon njegove smrtne muke ničiju ne poričem i ne podcjenjujem. Da čovjeka ne čeka nikakva druga prijetnja do ova smrtna, bilo bi to dovoljno da mu pomuti radost života, da ga od zaborava i nemara odmakne, da ga podstakne da brine o sebi, da o svom odlasku s ovog svijeta razmišlja, da se za taj odlazak priprema. Jedna mudrost kaže: o čovječe, smrt je tvoja nesreća u tuđim rukama i nikad ne znaš kad će se na tebe sručiti. A svaki će čovjek s melekom smrti se susresti. Za griješnike i nevjernike taj susret će biti nesreća prava. S vjernicima Azrail će postupati blago. Evo potvrde tome.
Imam Ahmed bilježi od Bera ibn Aziba, radijallahu anhu. Bili smo s poslanikom na dženazi nekome Ensariji. Nakon što smo ga zakopali, posjedali smo oko mezara, pa nam je poslanik rekao: molite Allaha dželešanuhu da vas sačuva kaburske patnje. A potom nastavio: kada vjerniku dođe smrtni čas, Allah dželešanuhu mu pošalje meleka svijetlih lica kao sunce. Nose sa sobom džennetske ćefine za njega. Posjedaju oko njega, tako da ih on vidi. A onda mu dođe Azrail, melek smrti, sjede pokraj njegove glave i kaže: o smirena dušo, izađi u Allahov dželešanuhu magfiret i rahmet. I ona počne izlaziti tako blago kao što voda iz mješine curi. I u isti tren kad ona izađe, on je preda melekima, ovima koji tu oko njega sjede, čija su lica svjetla poput sunca. I oni je u džennetske ćefine zamotaju i počnu se uzdizati s njom. I hodeći kroz 7 nebeskih sfera ne susretnu ni jednu skupinu meleka, a da ti meleki ne upitaju: kakav je ovo divni miris. To je miris tog i tog roba Božijeg, bude im rečeno. I kada dođu do 7. nebeske sfere, otvore im se i te kapije, a Allah dželešanuhu kaže: ovog mog roba upišite u Ilijun. A potom naredi da ga vrate na zemlju i kaže im: od zemlje sam ih stvorio, u zemlju ću ih vratiti i iz zemlje ponovno izvesti. Nastavio nam je poslanik govoriti, veli Bera ibn Azib, pa je rekao: duša će biti vraćena u tijelo. A onda će joj doći 2 meleka, Munker i Nekir, i pitati: ko je tvoj gospodar? Koja je tvoja vjera? Ko je čovjek koji vam je poslan? I kad tačno, ispravno odgovori, čut će glas s nebesa: istinu je rekao moj rob. A onda pojavit će mu se čovjek divnoga izgleda, lijepo obučen i mirisa divnog, i reći: donosim ti radosnu vijest. Ovo je dan koji je vjernicima obećan. A čovjek će upitati: a ko si ti? Ja sam tvoja dobra djela. Požuri sa sudnjim danom, gospodaru, reći će čovjek. Bili smo tu oko mezara i slušali poslanika koji nam je nastavio govoriti, veli Bera ibn Azib, pa je rekao: a kad se nevjerniku približi čas smrti, Allah dželešanuhu mu pošalje meleke crnih lica, nose sa sobom kostrijetno sukno. Od kostrijeti. Sjedu tu oko njega da ih on može vidjeti, a onda dođe melek Azrail, sjede kod njegove glave i kaže: o zla dušo, izađi u Allahovu dželešanuhu srdžbu i gnjev njegov. I tada, veli poslanik, ta duša u tom tijelu nevjerničkom se raspe po cijelom tijelu i počne izlaziti najsličnije onome kako biste vi vunu iz trnja vadili. I kad izađe, predaje melekima koji je u to kostrijetno sukno zamotaju. I počnu se s njom uzdizati. I ne naiđu ni na jednu skupinu meleka, da oni ne upitaju: kakav je ovo neugodni miris. To je umro taj i taj čovjek. A ono tamo bijaše, ako se sjećate, kad su vjerničku dušu uzdizali, to je preselio na ahiret taj i taj rob Božji. I kad dođu do 7. nebeske kapije,
pokucaju da uđu, ali se vrata ne otvaraju. Bog uzvišeni kaže ovog mog roba upišite u sidžin, a potom bude bačen na zemlju. A onda je veli Bera ibn Azib, poslanik, proučio ajet. A oni koji Allahu dželešanuhu nekoga ravnim smatraju, bit će kao onaj koji je s neba bačen i kojeg su ptice raznijele ili vjetrovi u daleke krajeve odnijeli. I neće, nakon što bude ta duša vraćena u tijelo, znati odgovoriti ni na jedno pitanje. Doći će joj čovjek ružnoga izgleda, ružno odjeven i reći donosim ti tužnu vijest. Ovo je dan kojim je nevjernicima prijećeno. Ko si ti? Upitat će čovjek. Ja sam tvoji grijesi. Ja sam tvoja loša djela. Ko će dočekati moju dušu? Meleki milosti ili meleki kazne? To pitanje vjernika opsijeda. Svakoga dana ga progoni i da se za susret s gospodarom svjetova pripremi, podstiče. Da se tog teškog iščekivanja spasi. Ebu Hureyre radijallahu anhu na smrtnome času je plakao. Okupljenima je govorio, tako mi Boga, nije meni žao što napuštam dunjaluk. Ja ne žalim ni što vas sve ostavljam. Ja se plašim kakva će mi najava doći. Vidi, najava. Zna li čovjek odmah na smrtnome času gdje će? Kakva će mi najava od gospodara svjetova doći, za dženet ili za džehenem? Nijedna duša neće izaći iz tijela, a da ne čudne jednu od dvije rečenice. Teško tebi od vatre, o Allahov neprijatelju, bit će rečeno nevjernicima i griješnicima. Raduj se džennetu, o Allahov prijatelju, bit će rečeno vjernicima. Šta će meni biti rečeno u tom neizbježnom trenutku? Šta će meni biti rečeno u tom neizbježnom trenutku? O, kako me progoni pitanje, šta će meni biti rečeno u tom neizbježnom trenutku? Uzvišeni Bože, pomozi nas da nas pohode meleki lica svijetlih poput sunca i dženecke će fine duši našoj spusti. Amin.